Mnogi vjeruju da se sav ljudski napredak odvija oko velikih gradova i utjecajnih ljudi. Međutim, liturgija 4. nedjelje Došašća svjedoči da to nije tako. Mesija ne dolazi iz gradske i ugledne jeruzalemske obitelji, nego iz seoske, betlehemske kuće, baš kao što je i David došao iz nepoznate Jišajeve obitelji. Na sličan način vidjet ćemo Marija Bogorodica i kraljica ne posjećuje svećenike u hramu, ni ugledne obitelji po Jeruzalemu, nego svoju priprostu familiju, rodbinu na judejskim gorama. Zanimljiva je Božja logika prema ljudima koja se savršeno odnosi prema svima nama. Pa pitamo se kako djeluje božanska logika u ovome svijetu. To nam otkrivaju ovonedjeljna svetopisamska čitanja. Za razliku od proroka Izaije, koji je bio ugledni građanin Jeruzalema, koji se družio čak i s judejskim kraljevima, bio je njihov bliski savjetnik, prorok Mihej dijete je sela i provincije. I koliko god i njegova strast za pravednošću odgovarala proroku Amosu, a zdravo pobožno srce proroku Hošeji, Mihej je ponajprije prorok siromašnih. To najbolje ponazočuje ovo nedjeljno prvo čitanje. Kralj David rodom je iz zabačenoga Betlehema, iz Efratske pustare, koja je bila najmanji, najsiromašniji, najmaloljudniji judejski teritorij. Kada je pastir David postao kralj, zauvijek je napustio Betlehem, jer mu je za oko zapeo mali kananski gradić koji je u međuvremenu osvojio, proširio, utvrdio i prozvao ga Jerušalem, grad mira. U njemu je David kraljevao cijeli svoj vijek. Iz njega je vladao, iz njega je ratovao, u njemu je slavio, u njemu je čak i plesao, u njemu je griješio. Na koncu u njemu je umro, u njemu je i pokopan. Brzo je David zaboravio Jišajeve zidine u Betlehemu. Zaboravio one efratske goleti po kojima je čuvao ovce. Zaboravio David i sirotinju. Više se i ne sjeća kako to izgleda biti gladan, biti žedan, biti gol, biti ozebao. Sve je to zaboravio David. I umjesto kralja naroda postao je rob svoje vlastite slave, bogatstva i utjecaja. Zato daleko od tog blještavila riječ Božja dolazi proroku Mihaju u selo Moreš. David me je iznevjerio, pogođeno će Gospodin. Pa ću sve ponoviti sa svojim sinom. I kao što sam Davida doveo niotkud i dao mu blistavu prijestolnicu, tako ću isto učiniti i sa svojim sinom. I doista je bilo tako. Isus je rođen u Betlehemu, odrastao u kamenjaru Nazareta, ušao u Jeruzalem, u njemu naučavao, u njemu je i umro, u njemu je bio i pokopan, baš kao i David. Međutim, Mesija nikada nije zaboravio svoje jasle u kojima je rođen, svoju sirotinju među kojom je odrastao i svojih duhovnih i tjelesnih bolesnika zbog kojih je i došao na ovaj svijet. Sve velike stvari započinju malim rođenjem. Tako je i Krist rođen, ali tada kao da je sve pošlo po starome, dok se Mesija, kako kaže prorok Mihej, nije uspravio. Poslije šutnje, poslije smiraja, poslije zatišja, Bog probija svojom silom i moću u ovaj svijet. Uspinje se,
ali ne kao nedodirljivi kralj, nego kao pastir među svojim ovcama, Emanuel, Bog među svojima, među nama. I više se Jeruzalemom ne ori David, koji pobi desetke tisuća, nego sin koji hrani tisuće gladnih, koji se brine za nedužne i ne čini od svojega grada opscenu špilju grijeha i spletki, nego se otvoreno javno bori protiv zla. Zato je Krist mir velikim slovom. Jedino otvorena borba protiv zla donosi mir. Davidovo prešućivanje zla donijelo je samo još veće zlo. Njegovo prihvaćanje ili odobravanje nemira prouzročilo je samo još zlokobniju sudbinu. Zato prorok Mihej i naziva Mesiju pravim mirom, jer Pax Davidica, Pax Romana, Pax Augusta, varljiv je mir u kojemu zlo ne miruje, nego šuti i čeka kako iz tiha bi mamio na rat. Kristov mir se otvoreno suprotstavlja nemiru. Njegova dobrota se otvoreno podiže protiv zla i njegova ljubav grmi protiv mržnje. Sve ono što donosi mir harmonizira Psalam 80. Prije svega obnovu. A obnova navješćuje novo svjetlo, novi početak. I kao što poslije oluje dolazi vedrina, tako će i poslije nereda koji vlada narodima doći spasonosno vrijeme mira i pravde, govori Psalam. Ali kako god je nemoguće lozi donijeti roda bez marljive ljudske ruke i čutljiva oka, tako ni čovjeku nema spasa bez neprekinute Božje brige i njegove zauzetosti za ovaj ljudski rod. Zbog toga Psalam vrvi ritmom. Pastiru, vođo, učitelju, znalče, ustani, dođi, zablistaj, probudi se, priteci, vrati se, svrati se. Pogledaj, obiđi ovaj vinograd. Novi zavjet je dočekao Sina Božjega, kojega je Mihej prozvao mir, kojega psalmist naziva obnovitelj. Ali pisac poslanice Hebrejima u drugom čitanju zna da ta obnova neće ići kroz one starozavjetne paradigme žrtava, pričesnica, prinosnica, pomirnica, nego kroz tijelo i krv Isusa Krista. Zato je i dokinuto prvo, odnosno žrtvovanje životinja ili nečega drugoga umjesto sebe, da bi se uspostavilo drugo. Krist žrtvuje sama sebe i u Euharistiji pokazuje da to isto čini uvijek i za svagda za čovjeka i ovaj ljudski rod. Kristova nekrvna žrtva, Euharistija, jedina pomiruje i posvećuje ovaj svijet. Jedina. Ali nas zorno i poučava da jedino iskrena žrtva donosi prave plodove. Kao što se Mesija u jednom času uspravlja i započinje svoje djelovanje, tako i Marija, kaže Lukino evanđelje, ustaje i polazi u Judino gorje. Njezina prva misija je Elizabeta. Elizabeta još ne vidi Mariju, ali čuje njezin glas. 2 puta se u ovom kratkom Lukinu evanđelju spominje Marijin glas i to nije slučajno. Prvi ljudi, pošto su zgriješili, kada su čuli Božji glas, uplašili su se i skrili. Kasnije izabrani narod, kada je slušao Božji glas u pustinji, zatisnuo je uši
jer je imao dojam da nestaje, da se raspada, da umire. Da bi čovjeka poštedio tog smrtnog straha, Bog je, čitamo u ponovljenom zakonu 18:16, odlučio ne govoriti više narodu, nego govoriti svojim prorocima, a proroci će prenositi njegovu riječ i poruku narodu. I u današnjem evanđelju nemamo Božji glas, ali imamo Marijin. Dok ljudi strahuju od siline Božjeg glasa i dok umiru od glasa Marijina, Elizabeta kliče, a Ivan u utrobi se budi i igra od radosti. Tako u jednom nizu povijesti spasenja imamo grubi muški Božji glas koji čovjeka kameni, usmrćuje, iza kojeg dolazi Marijin ženski glas koji budi na radost, na oduševljenje. Tek preko Marije, Božji glas u Isusu Kristu, ljudi ponovno mogu slušati. To je poruka ovog evanđelja. Ono što je jednako Božjem glasu i glasu Marijinu jest proroštvo. Čim je Marija pozdravila Elizabetu, Elizabeta odmah prorokuje: najblagoslovljenija si ti od svih žena, a dijete koje nosiš najblagoslovljenije je od svih ljudi na zemlji. Elizabetino proroštvo toliko je famozno da je postalo svakodnevna molitva kršćana, a u krunici drugo radosno tajstvo. Jer ne radi se samo o proroštvu, nego i o zazivu, o uzdahu, o vapaju, o pomoći. Moleći zdravo Mariju, mi kličemo zajedno s Elizabetom. Pa kada kažemo blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, tada ne samo da postajemo Božji proroci koji čuju Marijin glas, nego se svrstavamo u njezin rod, u njezino pleme, u njezine najbliže, najdraže, kojima ona sama ustaje, kojima hiti, kojima dolazi, s kojima razgovara i s kojima ostaje onoliko koliko treba. 4. nedjelja došašća poučava nas kako do mira u sebi i oko sebe. Kako do Božjeg nepatvorena mira. Elizabeta nam otkriva i svoj i Marijin put. Kaže: blažena ti što povjerova. Čudesa su dakle svakodnevno oko nas. Samo im treba povjerovati. Isus je one što su se kolebali hrabrio: samo hrabro vjeruj, ne boj se. A one što su vjerovali pozdravljao je: mir vama. Mir vama odgovara pozdravu Gospodin s vama. A to znači gdje je puno Boga, tu je puno i mira.